1, 2, 3. Da bi bili slušani, nekima treba 6 frekvencija, nekima 3, a nama je dovoljna samo jedna, 97,9 MHz. Još uvijek pored sebe te poželim, no u mislima ostaje tek nemir. Želja da te još jednom pobjedim i žunja da te poljubim. Pred san šapuću mi tvoje oči, da sam još uvijek tvoj. Iako znam da smo stranci u noći, ostaješ zauvijek u srcu mom. Ugašena su svjetla i nastao je mrak. Spustila se magla, otkrivam još jednu laž. Počela je kiša, to je naš kraj. U tvojim očima ne vidim više onaj stari sjaj. Kišno jutro ulazi u moje zjenice, za tvoj bijeg smišljam nove isprike. I eto već je zora, a ja spreman za novi san. Ostaju neizgovorene riječi na usnama, neostvarene želje u kasnim satima. Želio sam ti sinoć barem čuti glas, ali ti više nisi dio nas. Ugašena su svjetla i nastao je mrak. Spustila se magla, otkrivam još jednu laž. Počela je kiša, to je naš kraj. U tvojim očima ne vidim više onaj stari sjaj. Ugašena su svjetla i nastao je mrak. Spustila se magla, otkrivam još jednu laž. Počela je kiša, to je naš kraj. U tvojim očima ne vidim više onaj stari sjaj. Poštovani slušatelji, zadovoljstvo mi je u eteru Radija Zlatar pozdraviti jednog mladog i talentiranog glazbenika Dalibora Hercega, koji je dosad, vjerujem, jedna velika nepoznanica bio za većinu vas, s obzirom da njegova nova pjesma, odnosno single Otkrivam još jednu laž, je prva njegova pjesma koju smo zaprimili i odsvirali u našem programu, no nadamo se da će se to promijeniti i da će njegova glazba u većem obimu zaživjeti u eteru našeg radija. Dalibore, želimo ti dobro večer. Dobro večer i vama i pozdrav svim vašim slušateljima. Evo Dalibore, s obzirom da naši slušatelji su, ajmo reći, nimalo ili jako malo upoznati sa tvojim radom i tobom općenito, ja bih te zamolio ako može za početak da nam kažeš nešto o svojim počecima, kako i kada je sve to krenulo što se tiče tvoje glazbene karijere. Pa evo, ako prvo da se predstavim s vašim slušateljima, ja sam Dalibor Herceg, dolazim inače iz Karlovca. Ja sam zapravo počeo s
se baviti glazbom dosta rano, počevši sa muzičkom školom u Karlovcu, kasnije sam završio i to školovanje na Muzičkoj akademiji u Zagrebu, a paralelno s tim sam također počeo se zanimati više za glazbenu produkciju, a zadnjih 1.5 dana sam zapravo počeo graditi svoju pjevačku karijeru. Dakle, glazbenik u onom punom smislu, od A do Ž što se tiče kreiranja pjesama, je li tako? Tako je. Kako bi ti kategorizirao svoju glazbu, kamo bi je svrstao? Dakle, koja je taj neka vrsta glazbe koju ti kreiraš, odnosno pjevaš? To je bio nekakav elektropop, znači moderna pop glazba, više onako svjetska produkcija, kako bi to neki možda znali reći, dosta ima elektronike, zapravo sva glazba moja je nastala na računalu, makar predložak je onaj klasična pop pjesma. Neka elektronika s dušom bi rekli, jel? Upravo to. 2007. ako se ne varam počinje tvoj prvi pohod po nekakvim hrvatskim radijskim postajama, hit pjesmom Tada, sutra je novi dan, za koji je snimljen i promo spot, jel tako? To je bio neki službeni početak, možemo reći, u Hrvatskoj. Tako je, to je zapravo vrlo slučajno počelo. Ja sam tako došao u kontakt s jednim radijskim urednikom za kojeg nisam ni znao da je radijski urednik, i u razgovoru sam tako počeo govoriti kako ja radim nekakvu glazbu. On mi je rekao da mu pošaljem, on je to čuo i pustio u eter i malo po malo ta pjesma je dosta zaživjela na tom radiju i bila je broj 1 zapravo skoro cijelo ljeto na tom radiju, tako da je tu negdje počelo, onda sam ja počeo raditi dalje, to mi je dalo nekako elana da nastavim dalje. Da, ali evo nekako je uobičajeno, obično se glazbenici prvo nastoje afirmirati na domaćoj sceni koliko je to moguće, pa onda eventualno, ne svi naravno, krenu u pohode na inozemno tržište, no kod tebe je to nekako krenulo na opačke, da pači čak više izdanja napravio si za strano tržište nego za domaće, pa kako to, kako je uopće došlo do suradnje sa tim nekim, koliko sam uspio pročitati, nekim renomiranim imenima strane glazbe? To je isto se dogodilo sasvim slučajno. Naime, ja kako sam počeo pjevati na hrvatskom, zapravo napravio sam taj single, počeli su me tako kontaktirati mladi producenti iz regije, tražili su da možda sudim svoj glas na nekim njihovim trakama, s tim da su me tražili da pjevam na engleskom, pa da oni probaju nekakve diskografije naći van, i oni su u tom čak i uspjeli. Tako da je to onda počelo na taj način se razvijati. Onda nakon prvih tih izdanja sama diskografska kuća me je ponudila suradnje sa nekim drugim glazbenicima i tako je to krenulo. 1-2-3 godine sam ja zapravo pjevao na engleskom, surađivao sa mnogim tako producentima izvana. Doduše uvijek virtualno, praktički ja bi napravio svoj dio posla ovdje, oni bi napravili svoj dio posla tamo i na kraju bi to zapravo dosta dobro i završilo. Krajem prošle godine američka diskografska kuća Perlitska Records je zapravo objedinila sve te moje radove na 2 CD-a i objavila to su CD Forbidden Feelings i Mixed Emotions. I oni se mogu također poslušati preko interneta, preko moje službene stranice se mogu i kupiti. Kakav je bio prema tebi kakva je bila reakcija ljudi iz inozemstva, odnosno slušatelja iz inozemstva na te albume koje si objavio u inozemstvu? Pa oni su zapravo jako dobro prihvatili to što ja radim, zapravo puno bolje čak nego ljudi ovdje, jer nekako je vani normalan ovaj tip muzike koji ja radim, dok kod nas to se nekako gleda kao čim to nije akustička svirka ili čim to nisu živi instrumenti, odmah misle da to nije dobro ili da nije dovoljno dobro. Dok vani je sasvim normalno ovaj tip muzika koje radim, njima se to jako sviđa i apsolutno to podržavaju, tako da su neke od tih mojih pjesama završile na brojnim čak klupskim onim kompilacijama, CD-ovima, što mi je izuzetno velika čast. Misliš li da samim time, s obzirom da je to vani nekako prihvatljivije i popularnije, misliš li bazirati nastavak svoje karijere nekako u tom smislu produkcije za inozemno tržište ili misliš nekako popularizirati tu vrstu glazbe ovdje kod nas? Zapravo i kod nas sve više je populariziran ovaj tip muzike, nije to ništa zapravo novo, ima jako puno zapravo, od Kolonije, Karme, ne znam, nekih naših izvođača, i Tija recimo, ima sve više i više i sve su popularnije te
zapravo popularnija je ta muzika i kod nas, tako da to nije sad nešto sasvim novo niti revolucionarno što ja to radim. To je dosta sve komercijalno, samo velim, nekad je teško doći i do slušanosti i do radija, do upravo izražaja, zbog tog tipa glazbe, jer većina radija ne pušta to, već pušta možda, ne znam, više zabavnu ili narodnu glazbu, klape. Da, ovisno o tome na što je pojedina radio postaje orijentirana, je li tako? Evo, nastupao si, vratimo se onda s inozemne karijere malo u tvoju karijeru u Hrvatskoj, nastupao si i na festivalima Darfest te na festivalu Vaga u Karlovcu, to je bilo prošle godine ako se ne varam, tako? Kako nekako ocjenjuješ taj nastup na tim festivalima, jesi zadovoljan svojim nastupom, kako je to bilo prošlo kod nas, da velimo tako? Pa evo, ja sam prošle godine, znači to je bilo u 6. mjesecu, nastupio na Darfestu sa jednom pjesmom Sprema na sve. To mi je bilo izuzetna prilika da vidim, da upoznam možda nekoga tako isto kod nas, znači na koji način ljudi dolaze
znači upoznaju se kolege međusobno na tim festivalima, jer potrebno je zapravo upoznati druge ljude, vidjeti kako oni rade. Ista stvar je bilo i na festivalu Vaga u Karlovcu. To je uglavnom, festivali uglavnom su mjesta za druženja sa svojim kolegama. Da. Tako da recimo za nagrade nikad ni ne razmišlja čovjek, nego više znači da ostane nekakvo poznanstvo, nekakav kontakt za dalje. Istina. Kako to da se nisi okušao u nekim drugim, ajmo reći, zvučnim festivalima u Hrvatskoj? Evo recimo u zadnjih par godina najpoznatiji CMC festival ili tako nešto. Do CMC festivala treba doći najprije, ali eto ja se trudim, nadam se za koju godinu da ćemo doći na CMC festival. Eto, puno sreće naravno u tome i nadamo se čim prije. Dalibor, objavio si dakle svoj prvi album na hrvatskom jeziku i to ranije ovog mjeseca, ako se ne varam, Programiran da budem tvoj, jel tako? Tako je. Evo, na albumu se nalazi 12 pjesama, od kojih su te 2 pjesme bile izvedene tijekom prošle godine na malo prije spomenutim festivalima Darfest i Vaga. Nekoliko pjesama dobila je i svoje vizualno izdanje. Evo, možda par riječi o ovom albumu, o pjesmama koji su se našli na albumu, kako kreće promocija i tako dalje. Pa evo ga, promocija teče odlično. Pred otprilike, znači na sam 8. mart, kako bi se reklo, izišao taj CD. Počeli smo sa promocijom od ponedjeljka, znači bio je 11. ožujka i do sad smo već se napravilo nekakvih sigurno 10-ak intervjua. Jako dobro je prihvaćena, posebno ova nova pjesma Otkrivam još jednu laž. Tako, mislim, sad teče ta jedna radijska promocija, ta radijska turneja. Stvar je znači promovirati ovo sve što se radilo sve ove godine, jer sad napokon je to došlo do glazbenih urednika, tako da se nadam da će ta glazba i zaživjeti. Hoće li promocija ovog albuma biti negdje i u vidu nekakve tvoje svirke, da ga promoviraš uživo ili... Za sad su, znači za početak imamo radijska pojavljivanja, nakon toga bi bili neki festivali, preko ljeta će vjerojatno uslijediti neki nastupi, a o konkretnim datumima ćete morati malo ovako pogledati na mojoj službenoj web stranici gdje će biti sve napisano na vrijeme. Da. Reci mi, koji su za tebe ovak bili do sada, iako možemo reći za sad još kratka glazbena karijera, još je mnogo godina glazbene karijere pred tobom, koji su za tebe za sad bili nekakvi tvoji najveći uspjesi, nešto čime si bio ili jesi posebno ponosan? Ja uvijek kažem da sam najviše ponosan na tu činjenicu da sam i glazbeni producent, pa sve što zamislim mogu ostvariti. To je zapravo moj najveći uspjeh. A što se tiče ovih uspjeha, mislim da oni pravi tek dolaze. Do sad je tu bilo zanimljivih projekata, osobito ovo na inozemnom tržištu. Radio sam jednu reklamnu kampanju za proizvod Sneaks, to su bile nekakve značkice za tenisice, to je trebalo napraviti jedan glazbeni broj za to. Bio sam također kao jedan direktor turneje jednog francuskog pjevača gdje sam morao neke stare njegove pjesme tako preraditi u te klubske aranžmane, pa sam dobio odmah tu titulu i tako, bilo je zanimljivih znači suradnji i svega toga, no međutim mislim da ono pravo zapravo tek će uslijediti. Rekao si da što se tiče budućih svirki gdje te se može vidjeti i čuti uskoro, najbolje je popratiti na tvojoj službenoj web stranici. Evo, kad smo već došli do te službene stranice, evo malo prije kad sam se lovirao i gledao malo tvoju biografiju i tvoju diskografiju, gledam naslovnu sliku, onako sve nekako u nekom mračnom tonu, nekakvom mističnom tonu. Je li to bila tvoja nekakva ideja ili... Da, to je bila ideja, dosta zapravo, to je jedan takozvani artwork koji smo radili pred 1 godinu i pol, pa je to tako još ostalo, no međutim idemo sve vedrije i vedrije, nije to tako, to je bilo trenutak. Bila faza malo, neka, jel? Da, jedna faza, to je sad ostalo, ali idemo u sve svjetlije tonove. Kakvi su planovi za budućnost? Sad dobro, naravno, sad rekao si ova promocija sad u tijeku, no nakon te promocije ima li nekih novih planova ili projekata na vidiku? Ima, za sad u planu jedan festival ako upalim, pa ćemo vidjeti. A onda ima projekata u planu, samo i treba i početi dobro osmišljati i realizirati, bit će zanimljivi stvari.
vjerojatno na jesen. Nešto možda za najaviti našim slušateljima ili ne, ili još prerano? Ne bi, nek to bude iznenađenje, bit će nešto, ako uspije, bit će nešto zbilja neočekivano. Super. Da li bi možda htio ti, Dalibore, još nešto dodati ili reći našim slušateljima da sam ja možda zaboravio te pitati ili... Zapravo mislim da smo prošli sve teme. Bilo bi lijepo da slušatelji, ako su zainteresirani za moj rad, posjete moju službenu stranicu www.daliborherceg.com.hr ili me potraže preko Facebooka, ja ću im se vrlo rado javiti. Što drugo reći onda, Dalibore, nego hvala ti lijepo na ovom razgovoru i naravno mnogo sreće i uspjeha što sa promocijom ovog albuma i što u daljnjoj tvojoj karijeri. Hvala vama što ste me ugostili u vašoj emisiji. Eto, hvala ti lijepo. Mademoiselle, drži se srce moje, živim za tebe. E ti, čekaj, stani, to, čekaj, vrni malo. 97.9. E, to.